Zašto mladi napuštaju Hrvatsku? Osim zbog nepravde, nereda i korupcije i zato jer nitko više ne želi raditi za 500 eura. Kvadrat stana u Hrvatskoj ide i preko 3500 eura. Međutim, cijena kvadrata stana kad se kupuje ne odskače puno od cijene u drugim europskim zemljama, ali svi porezi i davanja koje država uzima u cijeni života drastično su viši u Hrvatskoj nego bilo gdje drugdje. Prosječna plaća u Hrvatskoj iznosi tek 1150 eura, u Belgiji 2500 eura. Prosječna mirovina u Hrvatskoj 450 eura, u Belgiji 1300 eura. Plaće u Belgiji su više nego dvostruko veće, a na primjer zdravstvene usluge značajno niže. Iz prve ruke vidim enormnu razliku između neto i bruto plaća. Imam asistente prijavljene i u Hrvatskoj i u Belgiji. Za iste neto plaće u Hrvatskoj plaćam 55% više bruto iznos nego u Belgiji. Prevaru sa drugim mirovinskim stupom koja je danas aktualna razotkrili smo još prije 7 godina. I uz sve te nepravde i davanja opet Hrvatska ne može obnoviti zemlju od potresa, očistiti ulice od nevremena ili izgraditi funkcionalan sustav gospodarenja otpadom. Hrvatska je najljepša zemlja za živjeti, ali imamo nesreću što ljudi ne glasaju za svoje dobro, već za kriminalce koji ih pljačkaju da bi uzeli sebi, što vidimo i ovih dana. I dok mladi ne izađu na izbore i ne smijene korumpirane kadrove sa vlasti, bježat će u tuđe zemlje, radeći često jeftine fizičke poslove. Zaslužujemo bolje.